premijeru kojem je Brisel tako drag da pročita rezoluciju Vijeća Europe 2361, a Hrvatska je, podsjetit ću, punopravna članica Vijeća Europe, u kojoj se izrijekom navodi da se nikoga ne smije diskriminirati po osnovi cijepljenja, jednako tako da cijepljenje ne može biti obvezno i da se ne može vršiti nikakva politička prisila na ljude da se cijepe. Mi smo oštro protiv toga da se izdvajaju određene skupine građana i da za njih vrijede drugačiji kriteriji nego što vrijede za druge skupine građana, pogotovo imajući u vidu da su trenutno u pitanju one skupine građana koje su dale najveći doprinos u ovoj borbi protiv krize ili bile najviše izložene u samoj krizi.